Pozdravljam vas iz moje Hrvatske, iz mojeg prekrasnog Trogira. Ja sam imala sreću, pozdravljam i vaše ekscelencije koje ste večeras sa nama i hvala što ste tu. Imala sam sreću da me odgojila pokojna moja majka, koja je bila žena borac, žena poduzetnik, žena koja je stvarala i koja me naučila da je ženi apsolutno sve moguće. Žena koja je odbila mjesto savjetnika ministra u Hrvatskoj vladi jer je imala izuzetno veliko svoje poduzeće nakon smrti mog oca. To je jedan od razloga zbog čega sam ja danas pri kraju doktorata, zbog čega mi nikad ništa u životu nije bilo nemoguće, a i onda kada stvari jesu bile nemoguće, za mene su one bile moguće i ostvarive. Adisa je primjer da je apsolutno sve moguće. Ona nas je umrežila tamo gdje su muškarci stvarali ratove na ovim našim područjima regiona. Mi smo gradile Andrićeve ćuprije i mi smo stvorile nove Andrićeve ćuprije i nadam se da će te Andrićeve ćuprije između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i Srbije zaživjeti. Hvala moj Slađani Obradović Petrović što sam dobila još jednu titulu najžene 21. vijeka, jednoj ženi borac isto tako koja je sama i koja se bori i korača srpskim poduzetničkim i regionalnim poduzetničkim vodama. Hvala još jednom svima vama i neka ovo bude trag za svih nas da idemo naprijed i želi nas vidjeti što više u politici i što više u poduzetništvu. I naučimo naše male princeze da je ovo njihov svijet. I još jedna stvar, Madeleine Albright je kazala, za sve žene koje ženi ne pomognu, rezervirano je jedno posebno mjesto u paklu. I ja sam sigurna da će ona... Pa što je?